tko bi bio da nisam što jesam? Ili tko bi bio da nemam što imam? Medalje, sjaj, nije do toga. To je priznanje za svijest. Priznanje za gomilu koju čujem, koja vidi samo prepreku. Plivanje za mene znači određeni vid slobode. Jednostavno sam počeo živjeti život. Cilj mi je bio da od njega napravim samostalno ljudsko biće. I ja sam uvijek imala vjere u njega da će on uspjeti. Teško je zaći s onu stranu mogućnosti. S ove strane znam, bit će sve onako kako ja odlučim. Kad nešto postigneš, ponosan si na sebe, nisam mu ja to dao, nisam mu ja to omogućio, on ima rezultat toga što je sam napravio. Pokušaj, promašaj, postaju dio života, a ti ne smiješ promisliti da si išta od to dvoje. On je uvijek bio hrabar. Ja sam mi govorila, to je moj braco kojem niko ništa ne može. Život ima dvije šanse da oduševiš. Samim rođenjem i onim što postigneš za života. Ne smiješ trošiti vrijeme na nebitne ljude, a to ćeš kroz život shvatiti ko ti je prijatelj, ko ti nije prijatelj.